cvjetnicu vita jelo, jelo, lipa djevojko, jelo, lipa djevojko. Zovem se Darko Vrnić, selo Račinovci, običaj u cvjetnicu jelu njegujem već 25 godina. Živim u Bošnjacima, u običaj pjevanja jelo idem evo već 6. godinu. Znao sam i čuo sam i dolazili su nama jer sam imao 2 sestre, 3 koliko hoćeš. Lipa djevojko, jelo, lipa djevojko. Ja sam Mato Lešić iz Bošnjaka, pjevam jelo već 15 godina. Išla sam prije 50 godina pjevati jelo. Eto. Ja sam Ivan Lešić Bartolov iz Bošnjaka i u ophod jela idem već 10 godina. U cvjetnicu jelo, jelo, u cvjetnicu vita jelo, jelo, lipa djevojko, jelo, lipa djevojko. U Bošnjaka i nekim okolnim selima bio je običaj da se na cvjetnicu prije zore okite tarabe ranim proljetnim cvićem, kojom prilikom se pjeva Ja urani jelo. Lipa djevojko, jelo, lipa djevojko. Vratanca se te noći nisu zaključavala, pa djevojke kad uđu u dvorište zapjevaju. Kiti bunar vita jelo, jelo, lipa djevojko. Nekada su djevojke u pratnji ozbiljna čovjeka, naoružana debelom čulom, štapom, obilazile selo i kitile momcima bunare i tarabe. Svekrve, odnosno momačke matere, još uveče su stavile u kabo na bunaru više komada jaja, koja su djevojke stavljale u svoju košaru. Lipa djevojko, hvala tebi jelo, jelo, hvala tebi vita jelo, jelo, lipa djevojko, jelo, lipa djevojko. Čije momačke tarabe osvanu okitite na cvjetnicu, to je dika cijeloj kući, a posebno svekrvi, jer je to znak da se cure ogledaju za njenim sinom i rado bi joj snaje bile. Ovaj običaj je opisao Ilija Lešić Bartolov, pučki pisac, negdje 59. 60. A sam običaj se odnosi na kraj 19. i početak 20. stoljeća. U cvjetnicu običaj postoji sada samo u Račinovcima i u Bošnjacima. Prije je bilo i u ovim okolnim selima i u drugim, ali u zadnjih, ne znam točno koliko, samo Račinovci i Bošnjaci su ostali sa tim običajem. To je bilo užitak ići jelo pjevati. Pa eto, uživali su što je, vada što i proleće, pa se to sve malo oživi i onda iđu malo u prirodu. Da, tako je to bilo. U petak prije Cvjetne nedjelje išlo je se koljebama. Koljeba je onda bilo puno. Pod šumom, čak pod Rađanovcima je bilo i svima su koljebama išli. Koljebe, to su stanovi. Samo smo mi zvali u našem selu, to su zvalo koljebe. Tamo je bila marva i krave, i svinje, i ovce, i perad, i sve skupa, i tamo se skupljala jaja. Prema tome, bilo je nekako opravdano otići na taj stan da se tamo dobije što više jaja. S ove strane. Sve to nikom nije bilo teško, išlo se i pjevalo se, a u selu se pjeva već poslije rata. Jer onda su stanovi uništiti, svi su morali izbjeći sa stanova, onda se počelo pjevati po selu. Daj nam jaja jelo, jelo, daj nam jaja vita jelo, jelo, lipa djevojko, jelo, lipa djevojko. Taj cvit koji su oni nosili i davali se zove žabljak. Toga je bilo puno, a sad toga nema više. Grane koje prirodno za cvjetnicu su obično, mi kažemo, cicamace, zato što njih ima najviše i najlakše nam je doći do njih. A jesu žilave, cicamace,
Moramo pripremiti dosta, zato što ima dosta kuća, tako da mora biti dosta i tih cvjetova, jer svaka kuća koja otvori moramo joj dati cvijet. Što bi dosta skoro, ne? Na prozor već. Da. Cica mace obično raste na kanalima, tako da su ti kanali nekada zbog blata i zbog svega dosta i nedostupni. Onda smo mi tome doskočili pa smo malo posadili bliže selu, tako da nam je to lakše nabrati i pripremiti za tu noć. Kod nas nije običaj da se nose grančice. Barem nismo čuli od nikog starijeg da se nosi. Ne, to ne znam. Što ne znamo, ne znamo. Je se kitio bunar dio? Ja ne znam. Pa dobro, ima u pjesmi stih Kiti bunar jelo, ali za nas ove mlađe generacije taj stih ne znači ništa, jer stvarno tog više običaja kićenja bunara nema. Danas u Bošnjacima ne kite se više ni tarabe, ni vrata, ni kablovi, ni bunari. Jedino je ostalo pjevanje same pjesme po selu i to da li muške ili ženske ili čak i mješovite. Ajde se vas dvica dogovoriti. Ajde mi. On kaže prema ništa kod tebe. Aljen Isus jelo. Pa mi nismo od Lane pjevali, što bi vi? Nismo što pjevati. Što se pravite fine? Hoćete vi onda u Poganu na kraju? Da, a gdje ćete vi? Mi ćemo A tam mi ćemo ići onda iz Pogana, najbolje da idem, iz Markovca idemo u Pogan. Aljen Isus Ta se pjesma pjeva od godine do godine. To je velik problem. Svaka pjesma se pjeva u 1000 prigoda. Ova pjesma samo od cvjetnice do cvjetnice. Mora se donekle znat pjevat da bi se moglo ubrzo uvježbati, jer nema se prigode, samo jednom godišnje je prigoda za pjesmu. Pa idemo odavle pa do Svetog Josipa, pa onda Kuda? krug. Možemo obiđemo, pola jel? sela za 2 sata obići. Onda će ovako više vodoviti. Pravo veličasno mi spjevati. Nemojte to zaboraviti. Da budemo ne sad ono ovdje Blanke, nećemo Ivice, nećemo Đuraku, nećemo pjevati. Malo je nezgodno, kod njega nešto ima veze sa bolnicom, tako da nećemo. Onda možemo u Markovac, iz Markovca u Crnu Baru, Zeleni kraj. Pa uvijek smo tako i radili. U po noći, kad sad 12 na tornju izbije, Krećemo uz bolnicu, redom, kako smo rekli. Znači da probam. Ajde, da vidimo. Hvaljen Isus '70-ih godina je to kao pomalo zamiralo, međutim formirana je muška pjevačka grupa Bači koja je inače radila pri Kudu. I da se taj događaj ne iskorijeni, da ne padne u zaborav, mi smo donijeli odluku da ćemo to nastaviti i pjevati po selu dok možemo. Ispalo je to slučajno, to je bilo 73.4. Jer smo bili na gostovanju u Gorjanima i došli su tamo nekako pred pola noći i neko je od tih bača, odnosno sudionika društva, izjavio i rekao idemo pjevati jelo, mi smo to prihvatili i tako je to krenulo, evo sve do današnjih dana.